Gradsko vijeće grada Preloga na svojoj 5. sjednici održanoj krajem prošle godine donijelo je odluku o prodaji udjela grada Preloga u gradskom komunalnom poduzeću Prekom općini Pribislavec i općini Jalžabet. Grad Prelog ima ukupni udio u temeljnom kapitalu društva u visini od oko 648 tisuća kuna, odnosno 82%. Općini Pribislavec te općini Jalžabet prodaje se po 1,5% ukupnom temeljnom kapitalu društvenog društva Prekom. Prodaja udjela vezana je uz proširivanje područja gdje Prekom obavlja djelatnost gospodarenja otpadom na područje općine Pribislavec u Međimurskoj županiji te područje općine Jalžabet u Varaždinskoj županiji. Ugovore su potpisali gradonačelnik grada Preloga Ljubomir Kolarek te načelnici općina Pribislavec i Jalžabet Matija Ladić i Rajko Solar. Vjerujem da će i općina Pribislavec i općina Jalžabet biti zadovoljne i da ćemo sve odluke kao i do sada donositi na kolegiju načelnika tako ili takozvanom savjetu za gospodarenje otpada, gdje su sve odluke manje više jednoglasne, usaglašene i da cijena usluge bude čim prihvatljivija za sve naše građane, a da sva naša mjesta izgledaju još čišće, još ljepše, još bolje. Nadam se i vjerujem da će se mnogi, odnosno da će doći do promjene određenih zakonskih regulativa gdje će biti dozvoljeno da se i taj otpad koji se može preraditi i pretvoriti u energiju, da će se u jednoj skoroj budućnosti i to desiti. Tvrtka Prekom je primjer ne samo u našoj županiji, ne samo u Varaždinskoj i Međimurskoj, nego primjer i u cijeloj Hrvatskoj i mi želimo biti jedan od tih pozitivnih primjera. Problem smeća je problem 21. stoljeća i moramo biti što bolji i kvalitetniji u rješavanju tom problema. Općina Pribislavec nakon višegodišnjeg razmatranja opcija mogućnosti koje su nam se stavljale pred nas, odabrali smo Prekom kao uzor u cijeloj Hrvatskoj u gospodarenju otpadom. Drago nam je da ćemo postati dio ove obitelji i nadamo se da ćemo time riješiti jedan veliki problem od smanjenja, znači plaćanja takozvane poticajne naknade pa do inih drugih problema s kojima ste pretpostavljam djelomično upoznati, a koje našu općinu more već duži niz godina. Direktor Prekoma Siniša Radiković zahvalio se općinama što su prepoznale njihovu kvalitetu. Potvrda te kvalitete je da držimo među 15 najboljih, svih 12 dosadašnjih općina su među tih 15. Isto tako očekujemo, odnosno potrudit ćemo se skupa da oni više ne plaćaju poticajne naknade, jer jedna i druga općina za 2020. su na popisu za plaćanje poticajne naknade. Mi želimo u 2-3 mjeseca njihovo odvajanje dići na preko 50%. Pripreme su u tijeku, s 1.5. bi trebalo početi skupljanje. Već ovu godinu očekujemo do kraja godine da će oni biti ili blizu ili sveukupno preko 50%. I nadam se da će i drugi prepoznati tu kvalitetu, jer evo, kako je gradonačelnik rekao, mi imamo kapaciteta za još nekoliko općina, pa se nadam da će nam se još neki pridružiti. Ove godine gradsko komunalno poduzeće Prekom obilježava 20 godina rada, te sada sa općinama Pribislavec i Jalžabet okuplja 14 jedinica lokalne samouprave s područja Međimurske i Varaždinske županije.